Dragi naši, udobno se smjestite jer vas u narednih 5 minuta vodimo u svijet poznatih. Glumica Anne Hathaway otkrila je da je završen scenarij za treći nastavak popularnog filma Princezini dnevnici. Bajkovita priča o tinejdžerki koja odjednom postaje princeza snimljena je u dva nastavka, a upravo je to film koji je proslavio Anne Hathaway, koja je tada imala samo 18 godina. Film je snimljen po knjigama autorice Meg Cabot koje dolaze u 6 nastavaka, zbog čega su se fanovi princezinih dnevnika godinama pitali zašto su snimljena samo 2 filma. Hathaway je nedavno otkrila da je scenarij za treći nastavak spreman, te da će film nositi naziv Princezini dnevnici – Zaljubljena princeza. Svi želimo snimiti treći nastavak filma. Radi se o tome da ne želimo početi sa snimanjem dok sve ne bude savršeno, jer su prva dva dijela takvi i takvima ih se pamti, rekla je 36-godišnja glumica u emisiji Watch What Happens Live. Nakon što je prekinula sa Alexom Rodriguezom, za kojeg je bila i vjerena, latino zvijezda Jennifer Lopez se druži sa svojim također nekadašnjim vjerenikom Benom Affleckom. Izgleda da je nakon raskida Lopez pronašla utjehu u glumcu Benu Affleku s kojim je nedavno bila zaručena, a kako tvrde izvori za magazin Page Six, Affleck se u posljednje vrijeme često druži s ovom pjevačicom i glumicom, te je tako prije nekoliko dana viđen kako izlazi iz njenog bijelog terenca. Osim toga, uhvaćen je i kako dan za danom izlazi iz doma Lopezove u Kaliforniji, ulazi u terenac koji ga nakon toga ostavlja na drugoj lokaciji. Affleck je navodno čak 3 puta posjetio Lopez nakon što se vratila iz Dominikanske republike, gdje je snimala svoj novi film Shotgun Wedding. Ipak, izvori bliski hollywoodskim zvijezdama tvrde da su J.Lo i Affleck samo dobri prijatelji, te da su to oduvijek i bili. Affleck i Lopez bili su vjereni 2002. godine, ali su godinu kasnije odgodili vjenčanje, da bi u januaru 2004. godine prekinuli vezu. Britanska glumica Esme Bianco, poznata po ulozi u seriji Igre prijestolja, podnijela je tužbu protiv Marilyna Mansona, navodeći da ju je pjevač silovao, piše Variety. Bianco je bila dio grupe žena koje su u februaru istupile u javnost otkrivajući kako ih je Manson seksualno zlostavljao. Ona je tada za The Cut rekla kako ju je pjevač psihički zlostavljao, udarao bičem, sjekao nožem i ganjao sa sjekirom. U svojoj tužbi je navela kako ju je Manson silovao u maju 2011. godine, kao i da ju je tjerao da konzumira različite droge kako bi je lakše nagovorio na seksualni odnos. U tužbi navodi i kako joj je pjevač 2009. godine platio led od Los Angelesa govoreći da će zajedno snimiti spot za njegovu novu pjesmu. Bianco je navela da je za vrijeme snimanja bila izložena elektrošokovima i bičevanjima. Osim toga, napisala je i kako je Manson u potpunosti uništio kamere koje su korištene za snimanje spota. Spot zbog kojeg je pozvana u LA nikada nije objavljen. Akademija za diskografsku umjetnost i nauku objavila je da je napravila značajne promjene u procesu dodjele Grammy nagrada, uključujući eliminaciju gotovo svih kontroverznih tajnih glasačkih odbora nakon optužbi za lažiranje rezultata, favorizovanje i rasizam. Nominovane za glavne kategorije Grammy nagrada naredne godine odabraće opšto biračko tijelo Akademije, od kojih će 90% proći postupak prekvalifikacije do kraja 2021. godine, kako bi se osiguralo da glasačko tijelo aktivno učestvuje u stvaranju muzike. Odbori za imenovanje uvedeni su 89. godine, a nakon brojnih kritika Akademija je uložila značajan napor u modernizaciju i obrazovanje svog biračkog tijela. Muzičke zvijezde poput Zayna Malika i Halsey tvrde bile su da je dosadašnji postupak odabira dobitnika bio nepravedan i da mu je nedostajalo transparentnosti. Također, umjetnici različitih rasa dugo su kritikovali organizatore zbog nedostatka raznolikosti među dobitnicima. Ranije ove godine kanadski pjevač The Weeknd optužio organizatore Grammy-a za korupciju nakon što nije nominovan za ovogodišnju dodjelu, uprkos hit singlu koji je proveo rekordnih 52 sedmice na američkoj top listi top 10 najslušanijih pjesama. Sve ove pritužbe su uzrokovale odluku organizatora da promijene celokupan sistem, te da se smanji broj kategorija u kojima glavnu odluku donose odbori. Komičarka i bivša članica američke emisije Saturday Night Live, Leslie Jones, bit će voditeljica ovogodišnje ceremonije MTV Movie i TV Awards.
Dodjela će se održati 16. maja, a Jones, koja je nominovana za najbolju komičarsku izvedbu u filmu Coming to America sa Eddie Murphyjem, imaće priliku da osvoji nagradu. Neki od ostalih filmova sa kojima će se takmičiti su WandaVision i Borat. Dodjela MTV Movie i MTV nagrada održat će se uživo i trajaće 2 dana. Glavne nagrade bit će uručene 16. maja u 21 sat, a za 17. maja je planirano specijalno izdanje TV Awards Unscripted, kada će se dodjeljivati priznanja najboljima iz svijeta reality televizije. Bilo bi to sve za danas. Svakako preporučujemo da ostanete uz naš program. Do gledanja!